Kako su naši stari živjeli? Ako bi pala tuča te godine, mi smo iz vinorodnog kraja pa znamo, su mi pričali. Ako bi pala tuča prije berbe da se nešto zlo dogodilo, prvo što su gledali dalje pop bil u crikvi Boga molili. Prva stvar. Ako je pala tuča, bio je Bog koji je dao tuču. Ako je bila dobra godina, bio je Bog koji je dao dobru godinu. Ako je pala kiša, bio je Bog koji je dao kišu. Ako je bila suša, bio je Bog koji je dopustio sušu. Što god da se je dogodilo, Boga na prvo mjesto. Bila su to na vremena. A danas boli te glava, popi aspirin. Mi smo danas jako napredni. Imamo medicinu, imamo znanost, puno toga znamo nego naši babe i didi. Da, istina je. Istina je. Ali je potpuna istina da te je Bog preko toga aspirina ozdravio. Bog je taj koji daje motiv da se otkrije sve to. Bog te je preko onog doktora i kemoterapije pomogao. Bog je primarni i glavni uzrok svega. Mi smo danas toliko svjesni drugotnih uzroka da potpuno zanemarujemo prvotni. Boli te glava, ne pada nam na pamet pomoliti se Bogu. Što god da nam se dogodi, tražimo sve druge pomoći, najzadnji je Bog. Bože, pomozi kad već i medicina ruke digne od svega. Nije nam ni na kraj pameti, jer nemamo vjere. Nema vjere. U obiteljima se uopće ne moli više Boga. Ni ono čak normalno pod naviku, ajmo tako reći, blagoslov hrane. Ili podne pa se sjetiš anđela Gospodnjeg. Ili prođeš kraj poklončića, kraj križa. Ili naši stari su skidali kape kraj crkve pa su se prekrižili. Imali su jednu svijest, živjeli su nazočnosti Božjoj. Nema toga danas. Boga smo maknuli iz naše svijesti. A vjera nije nešto što se može proizvesti. Vjera je dar ako je ljudsko srce otvoreno za Boga. Vjeru ne možete zaslužiti. Vjera je dar Božji. Ali se od nje može itekako otpasti. Nema vjere, to je prvi razlog. A drugi razlog, taj je pak još opasniji. Zato što je svima nama dobro što smo Božji. Ljudi, nitko od nas nije dobio otkaz na poslu zato što ide na misu. Nitko od nas nije dobio šamarčinu zato što ispovjeda Isusa Krista. Nitko. Nama je svima dobro. Nama je jako dobro. Ja se ne moram, rekao sam jutros s roditeljima krizmanika, ja se ne moram dizati po noći jer mi djeca plaću. Moja sestra je šogorda. U 10 godina braka 8 djece, ti nisu jednu noć spavali. Kako su mogli 8 djece u 10 godina? Zato što je sad rodila blizance. Ali ja spavam mirno svaku noć. Ja ne moram brinuti ima li mi djeca za školu. Ne moram. Ima li za knjige. Ću spojiti kako kraj s krajem. Ne moram. Jako i to ne moram, a prvi sam tu vama da govorim i budim vjeru, a ne moram se brinuti o ničemu. Blago se meni. Je, ljudi moji, dajte nam sve. Dajte mi sve. Dajte mi svo blagostanje, ubit ćete i ono malo Boga u meni. Ubit ćete. Jer kad želudac škripio kako se Boga moli. Došli su mi Vukovarci, to je bilo prije 6 godina. Ispričali ovaj istiniti događaj. Kad su zločinci prolazili, neljudi, kad je bila čistka Vukovara, ni trava iza njih nije rasla. U svaku rupu, svaki podrum, gdje god je bila pukotina pod zemljom, bi aktiviranu bombu puštali, ako je netko dole skriven, da ga pobiju. I svjedoči oni, bili smo nas 30-ak, dole u tom podrumu, tiho, čuješ ih kako hodaju gore. I pala je bomba, kažu. Velečasni, čudo se je dogodilo. Ja kažem, šta, čekaj pomalo. Šta je bilo? Pala je bomba, ko da bi od tamo, a završila je na sasvim drugi kraju jednu kamenu posudu za ulje. Tamo je eksplodirala, nikome ništa, svi smo ostali živi, samo nam je malo zvonilo ušima. Čudo se je dogodilo, ja kažem, čudo se dogodilo. Koliko ste vi bili dole po tom podrumu? Par mjeseci. A što ste radili svo to vrijeme pod zemljom? Boga molili. A, Boga ste molili. I onda se čudite što se čudo dogodilo. Ma ljudi moji, ma bar sam se ja bolesti nagledao. Pa nema valjda bolesti koje još nisam vidio.
i patnje i ludosti ljudskih, iskopat mrtvu ženu i silovat je. Ma nema stvari koje nisam čuo, valjda vrag ne zna što više izmislit. Pa su mi rekli, čuli indirektno ili posredno ili direktno. Pa vam ovo mogu reći, ma ljudi moji, ma zašto moramo obolit pa da Boga molimo? Ma zašto nam mora se neko ubit pa da Boga molimo? Pa zašto mora rat doći pa da Boga molimo? Pa zašto mora nam se vanjski poticaj doći, nešto se dogoditi pa da Boga molimo? Pa što nam je to? Ma zašto ne sad kad je tako sve u redu? Ma što nam se događa? Ma ja vam nisam ovdje da vam popujem, ma nitko od nas svećenika ne želi ono negativno kad ljudi kažu popuju. Ma ne pucam ja vama iznad glave, pa ja sam čovjek od krvi i mesa. Pa nisam ja pod staklenim zvonom odgajam, pa ja sam čovjek ovoga svijeta i vremena. Danas smo pod pauzom malo s ovim pravim muževima, dečkima, muškarcima, sa ovim dečkima koji su tu samostanu, pričali. Mi smo ljudi koji... Nije ni meni droga prošla da je moje oči nisu vidjele. Znam ja šta se nudi mladima. A sad moram, znam bolje o drogama nego i sami mladi. Ljudi, pa smo pričali kako je teško. Kako je nama, o njemu u braku, on sad se vjenčava. Nećemo imena, Pavlin, muškarac, muško. Kako je teško živjeti čisto. To mislite? Ali kome ću ja to govoriti? Pa danas ljudi uopće ne vjeruju da svećenici žive čisto. Ne žive svi. Ali ima ih koji žive. Ne žive svi nečisto u braku, ali ima ih koji žive. Ne stavljajmo se u isti koš. Ja sve što ovdje vama govorim je toliko o zdrave pameti, ljudi. Ako nismo najprije zdrave pameti, pa kako ćemo biti Božji? Pa ljudskost, čovječnost, etičnost, moral je baza. Vjera je samo nadogradnja svega toga. A ja vam želim zapravo o vjeri govoriti. Pa čuvajte se, molim vas, one vjere koje je protiv čovjeka. Jer znate koju vjeru mora imati jedan ko si dinamit oko struka da raznese sebe i sve oko sebe? Bog nas očuva takve vjere. Nema gorega nego takve ideološke vjere i fanatizma. Ali ja vam o tome ne želim govoriti, pa niste toliko ludi. Ljudi, ponavljam, puno možete učiniti da su vam životi sretniji i ljepši. Puno, puno. Ja znam što su ljudske borbe. Ja znam kako je teško biti Božji danas. Ja znam da vam nije lako. A ja vas, nemojte me krivo shvatiti, ne lažem vam. Ja vas volim. Ja volim ljude. Ja volim svoje poslanje. Meni srce titra kad ovo radim. Ja sam 10 godina ko da sam se sad zaredio. Ja volim Boga. Ne bi ni sekunde bio tu da to nije istina. Ja ne tražim 50 kuna za misu. Ali ja ne moram ni brinut ko će pokrit krova ko mi prokrišnjava. Ali ova crkva od 12. stoljeća, to nije pavlinska. Vaša je. Tvoje je to. Sve je to tvoje, to je tvoj dom, tvoja gruda, tamo su ti grobi tvoga deda i kosti, oca. Tu, to je tvoje. Vjera nije u pameti, ljudi, znate. Kad tad stari vole reći, ali to je istina, vi mladi, pričajte na naše, i je. Imaju stari pravo. Najljepši školski sat moga života bio je kad sam sjeo do nogu starije osobe i slušao. Škola ne može dati što život daje. I ja znam da vaše srce to razumije. Kad govorim o vjeri, na sve to mislim. Na život vaš, ljudi. Na vašu familiju. Na vašu ljubav u braku. Na vaše iskreno otvoreno srce. Na vaše poštenje. A onda kad je to, onda ti je i molitva. A onda život postane molitva. A ti kad moliš, odi odaje svoje zobe, svoje srce, svoj tabernakul duše i Otac koji u skrovitosti odgovorit će ti. A kad daješ, kad ti ne zna ljevica što čini desnica. Kako mi vjerujemo, ljudi?
Umjesto vijenca poklonimo novac za Caritas. Ali onda moramo, nismo mi svećenici tako krivi, mora se. Obitelj ta i ta dala je 1000 kuna, ovaj taj još damo i za plješćem. Tuj! Da ne kažem gore. Neka se to zna. Rekao sam jutros i stojim iza toga. Nekome je danas krsni list jednako važan kao crvena knjižica u onom sistemu. Tuj! Na sve to. Neka se to zna. A jao si ga Bogu s nama. Svi će danas reći da su vjernici, svi. Ali ćemo malo brak na probu, a onda ćemo vidjeti. Svi žele krštenje djeteta u crkvi, a nisu crkveno vjenčani. Zašto? Pa djecu krstimo u vjeri roditelja. Čemu onda to krštenje? Krizmamo mi mlade, da, damo njim pečat Duha Svetoga, sad ste punoplavni članovi crkve, jel? Naredne nedelje 70% na nekim župama, zbogom crkvo do vjenčanja. A što je to, ljudi moji? Ja se isto pitam. I kao da je neki virus, neki čip ušao u sistem. Morat ćete moliti za nas ovdje, svećenike, ne samo ovdje. Imat ćete nas onakve kakve izmolite. A koliko se molite za nas? Pa pogledajte u ovom narodu. 15 godina tek da imamo domovinu. Zaboravili mi sve. Zaboravili mi sve, ljudi moji. Vrijeme zaborava. To ti je to. Dica nam više ni pred pragom roditeljske kuće nisu sigurni. Droga nam se dila i oko škola i dječjih vrtića. Korupcija i mito je takav da mi je muka ni pomislit na sve to. Ne izmišljam ja. Ne izmišljam, niti vas plašim, ne. Jer znam da Bog vodi ovaj narod. I znam da ima Božjih i poštenih ljudi. I bit će ih još više. Počni od sebe. Ja od sebe, ti od sebe. Malo pogledaj oko sebe, nisi sam. Vidi onoga drugog do sebe. Mi smo tu za vas, a vi za nas. Ja bez vas ne morem. Vi hranite moju dušu. Svi smo zajedno u ovome, ljudi. Nema većeg ni manjeg, samo je Bog iznad nas. Samo pred Ocem prigibaj koljena. Pred Ocem nebeskim. Da, mnogi vjeruju iz koristoljublja. Vjeruju jer im to podržava neki status u društvu. Vjeruju jer će dobiti neku poziciju lakše. Vjeruju jer idu i drugi pa idem ja. Nema tu istinske promjene u životu. Nema tada. Nema, ljudi. Nema. Tad je Marks imao pravo da je vjera utopija naroda, ako se tako gleda. Hajmo malo mi analizirati još dublje sad tu vjeru. Da vidimo o čemu zapravo ja ovdje želim govoriti. Koja je tu bit svega toga? Evo ovo vam je bit. Jeste li primijetili da je Isus, ako vjerujete Isusu i Svetom pismu, kad god bi neko u potrebi došao do Krista, pitati ga da mu ovaj pomogne, da ga ozdravi, gubavac da gube ozdravi, slijepac da progleda ili ne znam, da je Isus na ovaj ili onaj način izričito tražio izričaj vjere toga čovjeka. Drugim riječima, ako vjeruješ, sve ti je moguće. Ako ne vjeruješ, ja koji sam Bog ne mogu ti ništa jer ti meni ne vjeruješ. Da je istina ovo što vam govorim, stoji da u svom rodnom gradu Nazaretu nije mogao učiniti nikakvo čudo zbog pomanjkanja vjere njegovih sumještana. Zato i stoji da nijedan prorok nije dobro došao u svom zavičaju. Pa znamo mi njemu i oca i ovog i brata i zar mu nije ovaj bio ono, šta sad ovo, kakva to sve čuda po njemu, jel? Čak stoji da je ozdravio nekog nemoćnika, očito je taj imao dovoljno vjere, ali svi drugi nisu, pa se čudio njihovoj nevjeri. E to je pak grijeh protiv Duha Svetoga. Očigledno vidiš Boga na djelu, ali ne. Ima ljudi koji su znali reći, ma odi tamo, stvarno, 300-tinjak ozdravljenja godišnje znanstvena istraživanja prate na ovim programima. Ljudi vjeruju, pa dobiju. Od kojih medicina digla ruke, ne obično. Recimo, dječak iz Splita svjedoči Mati, dokumentirano je, nema uvjeta da gleda, mali vidi. Ima neku bolest, ne mogu je ni ponoviti. Nema živca očnog, mali vidi, savršeno vidi. To su ti fenomeni. Dakle, ima li vrlo malo tih stvari.
Ali i nastavljam dalje, pitam se ovo. Dakle, Bog je to učinio zakonom. Ako vjeruješ, sve ti je moguće. Jel' tako? Po njemu da. Ali je Bog jako milosrdan. Pa nam je tu dao jednu veliku pomoć. A to je ova. Ne moraš čak ni ti vjerovati. Ne moraš. Ali netko drugi mora imati vjeru za tebe. Sjetite se primjera stotnika i njegovog slugu. Stotnik u hrvatskom doslovnom prijevodu bi bio veleposjednik ili vlastelin. Imao je i sluge i vojnike pod sobom, kao vojskovođa. Dolazi stotnik do Isusa i kaže, sluga mi na smrt umire, pomozi. Isus kaže, idem tebi ga ozdraviti, a on kaže, ne. Nisam dostojan da uđeš pod krov moj. Samo reci riječ, ozdravit će sluga moj. Dan danas se pod misom tih riječi spominjete. Mi kažemo, nisam dostojan da uđeš pod krov moj. Samo reci riječ, ozdravit će duša moja. Kad bi imali vjere kao taj stotnik, ma jedna bi vam bila dovoljna za cijelu vječnost. Jedna misa. Što mu Isus na to odgovara? Nigdje u Izraelu ne nađoh tolike vjere. Idi doma, ozdravio je tvoj sluga. Sluga nije imao pojma da je stotnik došao do Isusa. Nije sluga vjerovao, stotnik je vjerovao. Ne mora nužno korisnik imati vjere, ali je molitelj mora imati. Vjere je moralo biti, to je Isus učinio zakonom. Je. 6 godina sam molio pred presvetim da mi Bog u srcu odgovori na zašto na ovom primjeru Svetoga pisma. Dođe mati koja nije bila ne Izraelka ili izraelske države, 60-70 godina postoji, nije bila židovskog porijekla, nije bila njegove nacionalnosti. Mislim da stoji da je bila Serofeničanka porijeklom. To je prijedio današnje Sirije. Dolazi majka kad mati moli za djetem. Ma znate što? Ma tako boli, ma boli, roditelji trpe, ma više boli mater nego kad je dijete bolesno. Ili oca. Ko nije osjetio što je kad duša boli, mišlja od patnje još nije osjetio. Kakva tjelesna bol, kad duša boli. Koga je više bolilo, nju pod križem probodenu ili njega raspetoga? A? To Bog zna. I ona će je srce probodeno. Kad mati išće i moli mati Isusa, moli za kćerkicu, nasmrt, bolesna. Isus je naziva psetom. 6 godina sam ga molio, zašto Bože moj? Zašto tako grubo odgovaraš materi? Isus joj doslovce odgovara, ne priliči dati hranu psićima. Ja sam poslan samo sinovima doma Izraelom. Prestrašno. To bi doslovce bilo da mi dođe žena iz Beograda i kaže, velečasni, dete mi umire od leukemije u Knez Mihajlovom, pomozite. A ja kažem, ne priliči dati hranu psićima, Srbima. Ja sam poslan samo sinovima doma Hrvata. Prestrašno. Ja to nikad ne bi rekao, jer nisam Bog. A Isus njoj tako govori. Zašto? Zašto, Bože? Što vi mislite? Ma da izazove vjeru te matere. Onaj kvantum vjere mora se dogoditi da se dogodi to što ga mati moli. Vjere mora biti da izazove, da isprovocira, da izazove. Rekao sam, a mati kad moli, što ona na to kaže? I psići jedu mrvice sa stola gospodareva. Ako su trpece gospodareve pune i pašće dobit kosne, crkava odgladi. Što Bog na to njoj kaže? Velika je vjera, ženo tvoja. Idi doma, ozdravila je tvoja kći. Tog trenutka. Jer je mati pukla u taj misterij vjerovanja u Boga. To nije po ljudski. Ti moraš jako volit Boga da bi vjerovao. Jer ako ga ne voliš, onda ti je vjera samo izlika za magiju. Da, vjere je moralo biti. Nije mala kći njena vjerovala, ma je mati vjerovala. Na svoje oči smo se nagledali, mi koji radimo u ekipi. Na svoje oči, kako dica ozdravljaju. Bolesnici po bolnicama, u Americi vremenska zona, razlika u satima. Kad je krenula nabolje, kad je se povratio iz kome, kad je ovo, kad... A mi tad misu imali. Ako igdje ima ozdravljenja i pomoći da se srca promijene i obrate ispune Bogom, onda je to u svetištima Majke Božje. Kamo god po svijetu se okrenete, svaki narod je ima. Ako nam ona ne izmoli, a kiće, njoj ćemo se danas dati.
posvetiti srcu njenom materinskom. Njoj preporučiti dicu i familiju i unučad i muža i ženu i brata i ove potrebe i one. Njoj u srce dat. Njoj to predat. Zna ona Čađestina. Pa ako nas ovdje ima nas valjda 500 i oni vani. Pa valjda mi ovdje imamo dovoljno vjere ko gorušično zrno. Da se dogodi to što Boga molimo. Još je Majka Božja uz nas i zagovor njen. Čemu se onda čudi da ljudi ozdravljaju? Čemu se onda čudi da se okorjeli grešnici obraćaju Bogu? Ne, to meni uopće ni čudo. Meni je pravo čudo da je neki čovjek toliko dugo godina živio u takvoj muci, patnji, depresiji, tugi, frustraciji, boleštini, psihozi, nekakve čemu, a da mu nitko ni lijepu riječ ne može reći. To je pravo čudo. Po meni je čudo to što vrag postoji, ja zlo ne mogu razumjeti, a to da nas Bog voli. To je prirodna stvar. Bog je vrlo naravan, a ne nadnaravan. Vrlo je on normalan, vjerujte mi. Lijepi moji, danas sam govorio o mladim krizmanicima, ali to vrijedi za sve nas. Radila se je jedna anketa za hrvatsko područje, za našu državu Hrvatsku. Katolike se je pitalo, naravno. Što katolici najviše mole? Koga najviše mole? Tko je na prvom mjestu u molitvi? Dobro je i to znati. Na prvom mjestu katolici mole Majku Božju, u Hrvati. Na prvom mjestu. Dobro, majka ne može nego prema sinu okrivati sve naše potrebe. Ne može mati išta svoje pripisa sebi zasluge. Mati ili Bog na nebu, to vam je ko da gledate isto. Ko slika u ogledalu, to je jedno. Ali je dobro, majka je bliže mnogim ljudima, pa razumijem. Na drugom mjestu mole Svetoga Antu Hrvati. Čak do tih smiješnih situacija da kažu, dragi Isuse, moli Svetoga Antu da nam pošalje kišu. Znate. Na trećem mjestu mole Oca na nebu i to uglavnom ga se sjete u molitvi Oče naša. Ali onako, već rutinski, niti ne misle baš na Oca. Jel? Na četvrtom mjestu mole se Isusu. To je taj kristološki, karizmatski neki put i tako, ima ljudi koji tako vole, Kristu. Ako nemaju nekog anđela, sveca, ovog ili onoga, onda tek na 5. mjestu Duhu Svetome. Tek na 5. mjestu. A ja vas uvjeravam, ljudi, da ništa u našem životu ne možemo učiniti bez Duha Božjega. Ništa. Da sve dobro je zapravo Bog kroz nas učinio u Duhu Svetom. Jer Krist nije više tu u tijelu, ali je i tekako u duhu. I sva sreća da je, jer ga svako od nas u punini ima. Zamislite, 100.000 hostija posvetimo, svako dobi one hostije punoga Boga. To je taj misterij. U duhu. Ovo je crkva iščekivanja čega? Drugog Kristova dolaska. Na duhove se rodila druga era. S Kristom je počela ta era, s njegovim rođenjem. Vrijeme do Krista, vrijeme iščekivanja drugog dolaska Krista i novo nebo, nova zemlja, treća era. Po pravdi. Mi smo u ovoj sredini. To je vrijeme duha, ljudi moji. Duha. Nije dovoljno samo misliti da se vjeruje. Tu vjeru treba oploditi Duh Sveti. Apostoli su vjerovali, jesu. Ali ništa nisu činili. I dalje su s Marijom bili u dvorani posljednje večere, čak i u strahu. Skrivali se od Rimljana, farizeja, saduceja, pismoznanaca, sami u dvorani s Majkom Božjom. Ništa nisu činili, a vjerovali. Jeste se to kad pitali? Ja? Zamisli, vjerovali su. Čak i Toma, nevjerni, postoje vjernik jer je stavio u rane prste svoje. Pa mu još i Bog kaže, sad vidiš pa vjeruješ. Bog potvrđuje da vjeruje. Znači, sigurno su vjerovali. 40 dana njim se kao uskrsli ukazivo. Ali jeste li se pitali zašto ništa nisu činili? Nešto oni ne bi mogli govoriti da su vidjeli uskrslog. A mi danas, mi se danas oslanjamo na ljudsku snagu i moć i pamet. Zato nam i je, složimo pastoralni program za cijelu župu, od toga niš na kraju. Sve lipo na harti, a niš. A zač, jer nema Duha Božjega. Nije dovoljno samo vjerovat. Nije. Tu vjeru treba oploditi sila odozgo, Duh Sveti. Iste sekunde su potrčali na trgove i ulice. Bilo je dovoljno da se jedna Petrova padne na nekog bolesnika, ozdravljao bi ki Petar, ni ne vidi iza sebe.
Sila Božja, daće vam se što reći onaj čas. Bog će govoriti kroz vas. Daće ti se, ne boj se. Stranim jezicima govorili, slavili Boga, čuda činili. Crkva. Bog kroz njih. Postali su onaj prohodni kanal Božji. To je ono što volim reći ljudima. Svi vi imate dušu. Svi imate duha Božja. Imate srce i dušu. To je utičnica. A Bog je utikač. Ali kako da se Bog utakne u tebe ako je onaj poklopac preko srca tvoga? Kako? A taj poklopac ti može biti i razne stvari. Razne. Naš. Znaju ti dečki koji su mi svjedočili, koji su bili u podzemlju, znaju da se obraćaju. Znaju. Nije da oni ne vjeruju u Bogu. Ne. Nego su svjesni, boje se da ih toliko ne uhvati Bog da moraju promijeniti svoj život. Jer kako živjeti ako do sad kamatari naučili tako živjeti? Kako živjeti dalje bez toga? Znaju oni da Bog postoji, ali nisu spremni promijeniti život. To je ono najgore. To je ono najgore. Kad ste za duha Božjega molili, kad ste ono pravo vapili duhu Božjem, ako si mati ili otac, da ti da mudrosti, da tu dicu odgajaš u mudrosti, da ti da strpljenja, ako si profesor u školi ili doktor ili što radiš, koja ti je profesija, da ti pomore na poslu, da ti dade one kvalitete koje su ti za život potrebni, ljudi moji. Nisu to fantazije, konkretne stvari, kreposti za život molit. Ako si mladić koji imaš djevojku za čistoću, za obitelj, za dice svoje, da ti taj blagoslov Bog da. Da se naužiješ, da su ti ko mladice oko stola tvoga. Ne. Nije to ni do svijesti, ljudi moji. Duha Božjega molite, ako već mislite da vjerujete pravo Bogu. Sad još i Duha Božjeg molite, da tu vašu vjeru Bog oplodi i da vam pokaže po volji svoje što vam je činiti, kako vam je činiti, da vas Bog upotrijebi. Jer ljudi koje Bog do kraja ne upotrijebi, jer mu se ne daju, su jako nesretni ljudi. Sve imaju, niš nemaju, jer Boga nemaju. Nisu ostvareni ljudi. Nisu. Danas je prekrasno svjedočio jedan Pavlin ovdje. Prije 3-4 godine se pravo obratio, bio čak i ateist. On je sada sretniji uz padele i lonce nego prije kao čovjek koji je sve imao, niš nije imao. Tu, ljudi moji, tu. A evo sve jako brzo prolazi. Tu je sve, u srcu i duši tvoj, tu je sve. Tu hoću da danas posebno molite, pred Bogom i pred Majkom.